grobnica koja je koštala nas istražitelje mnogi koji radimo to možda i zdravlja i nekih drugih stvari je grobnica suha. Doći od onog 12. maja kad smo ekshumirali te godine, ona kišica pada i onako jednoj doći i vidjeti, onako kad je doktor počeo to iznositi, vidjeti. Možete sad zamisliti da su doseljenici iz Sarajeva i okolnih opština živjeli tu u naselju Suha, znači svega 10-ak metara i znali su za tu masovnu grobnicu, jer ja sticajem okolnosti poslije kad sam došao, svi su oni meni rekli da smo mi znali, ali u taj prvi mah niko nam nije htio da kaže. Kako smo mi to i saznali, to je jedan naš povratnik ovdje intelektualac koji je jedan od rijetkih koji nije, je bio dobar s nekim, oni su njima rekli, pa smo mi, ja i Jamor tu došli, pa posle Murat to kopao. Kasnije ja dobio jedan pismo koje sam predao u tužilaštvo od čovjeka koji je to gledao u Srbina da bi dobio papire u Švedskoj. On je meni napisao pismo koje je sve tu bio, kako taj Krke tog starijeg čovjeka ubada u vrat, kako krv šiklja. Tromjesečna beba Adina Hajdarević nije imala priliku ni da izgovori riječ mama, a krvnici su joj pucali u glavu. Slično je i sa šestomjesečnom bebom Narcisom Salihović. Kod nje će pisati i to da je pronađena u grobnici Suha sa flašicom u ruci. Ovakve su sudbine i bratunačkih sestara, 4-godišnje Samre i 7-godišnje Samire Alić, ubijenih sa majkom Mevlidom. Otvaranjem Vrijeća ja sam bukvalno, hajde da kažem, kao čovjek koji smatram sebe dovoljno psihofizički jakom ličnošću, doživio, da kažem, jednu vrlo, jedan šok gdje sam u vrećama, pronalazio majke sa 2 djece. Onda otvorite drugu vreću, naiđete opet na majku sa djetetom. U jednoj smo vreći pronašli brata i sestru i ono što je najgore, flašicu na lijevoj strani, majka držala svoje dijete od 6 mjeseci, ostala je ruka zgrčena ovako, čuvala je svoje dijete. I majka i dijete su ubijeni i flašica na grudima te majke u jednoj vreći. 31-godišnja Zakira Begić ubijena je u 9. mjesecu trudnoće. Nismo mi to odmah ni primijetili, nego kad smo donijeli tijela na sudsku medicinu gore u UKC Tuzla i kad smo krenuli da radimo obdukcije, primijetio sam jednu žensku osobu koja je tako bila na stolu i kod koje je metak bio tačno tu negdje u visini trbuha. Praktično je ušao sa desne bočne strane i tu je stao. Kad smo krenuli u obdukciju, otvorili tijelo, vidjeli smo da se radilo o ženi koja je bila trudna, naravno vi to ne možete odmah ni vidjeti.